GT3 s metalnom narkovicom je prekrasan sat, iako je meni osobno draži s kožnom, ali ovaj GT3 Pro je ipak klasa za sebe. Na video fotkama teško je to pokazati jer ne možete opipati tu kvalitetu izrade i osjećaj titanskog kućišta i narukvice. Površina je zaštićena safirnim staklom, kažu na najotpornim materijalom iza dijamanta, a poleđina je većinom keramička s kombinacijom safirnog stakla koja prekriva novu generaciju senzora. U svakom slučaju sad je iznimno udoban za nosit, što je, kažem, opet teško dočarati. Za razliku od GT3 s metalnom narukvicom, ovaj titanski mi čak super i kad ga nosim na trenirku. Možda zato što je ona metalna zapravo od nehrđajućeg čelika, ova baš titanska, pa evo procijenite sami. S druge strane, bijela izvedba, čuje mene ženska, htio sam reći bijela, izvedba je potpuno keramična u ovoj izvedbi, keramična, keramička. Doduše, također sa safirnim staklom od ozgor. A za sad ću samo reći da je blago rečeno veliki mamac za poglede, isto kao što je i ovaj GT3 Pro. Pozdrav svima, ja sam Isla Bušić, a ovaj običan GT3 s kožnom ili metalnom narukvicom nosim već duže vrijeme i sad si malo razmišljam Možda je vrijeme da ga zamijenim za ovaj, GT3 Pro. Možda da izvedemo neki stand kao ono, kao skupim 500 lajkova pa kažem, eh, u ovaj i skupio sam 500 lajkova, a on pokloniti ovaj sat, da? No? Na prvi pogled, a i drugi... Prividno je malo toga različito, ali baš kao što je mala razlika u sučelju, općenito u smartfonima, evo recimo nove 9 SE i PPDs 50 Pro, ovaj imaju isti softveri, ali opet vam tu ne trebam previše objašnjavati zašto jedan košta više od drugoga. Tako nekako i s ovim, s strane GT3 Pro je jednostavno moćniji sat, doduše najsnažniji njihov je Watch 3 Pro trenutno za kojeg sam već snimio video, a u odnosu na ova dva, on ima i Wi-Fi i eSIM i tako još neke stvari, ali je i deblji baterije mu kraće traje, no kažem, to je potpuno drugi model. Ovaj je lakši i tanji u odnosu na prethodnika i ima naravno tonu poboljšanih senzora i još neke dodatne. U odnosu na njega imamo i poboljšan zaslon, u svakom slučaju prekrasan s odličnim kutovima vidljivosti i jako dobrom vidljivosti na suncu. Novi su i senzori koji konstantno prate ah, previše toga, tako da, ajmo nekim redom. Prvo, otkucaj srca, to danas vada ima svaki pametni sat, ali ne ne radi to isto na svakom pametnom satu. Na mnogim satovima mi nakon što pokrenem to mjerenje treba pun kufer da vide trenutnu situaciju jer mjere, amo periodično, a do se srce smiri s huawei sam općenito bio nekako najzadovoljniji od svih tih pametnih satova i što se mjerenja tiče. Ovo ovaj je naravno te neke 5.0 plus generacije, najnoviji, ne treba tu previše toga objašnjava da ima neke 4 LED odice umjesto dvije i tako to nešto radi. Ali hoću reći da je odstupanje ovoga sata, odnosno na neke profesionalne uređaje za mjerenje otkucaja srca, možda u otkucaj ili dva po minuti i to na ono 140-150 otkucaja kad ono baš trenirate full s tim da neke najpoznatije temirače možete čak upariti sa Huawei Health aplikacijom a moja ta aplikacija je u beta verziji, a to je zato što Huawei je otključao tu aplikaciju za nas recenzente, tako da ispravamo i EKG. O da, sad je Huawei u toj igri. Prvo, ovo nije medicinski uređaj jer je u stanju mjeriti samo jedan vod, kao i u ostalom svi ostali satovi, a pravi EKG se mjeri u 12 vodova. Da ne objašnjam previše, tako su meni objasnili. No sve vam daje neke okvirne podatke o sinus ritmu. U svakom slučaju, ako nešto tu na ovom mjerenju nije ispalo dobro, to je također dobar pokazatelj da trebate ići doktoru. Moram samo napomenuti da EKG u ovom trenutku na našem tržištu na ovom satu nije još uvijek dostupan. Softverski je zaključan, to je zato što neka medicinska krovna organizacija u Hrvatskoj još uvijek nije odobrila ovaj uređaj na popis strojeva koji mjere EKG. Tako nešto nebitno. Uglavnom bit će kroz par mjeseci i to otključano, tako je to sa svim satima koji su ga imali morali su proći tu proceduru. No jednom kad se to odobri, svaki GT3 Pro imat će EKG na sebi bez obzira kad ste ga kupili. U današnjem blago rečeno užurbanom ritmu gdje se sekirate oko toliko stvari vidjet ćete koliko vam ovaj sat može poboljšati vaše zdravlje nudeći toliko korisnih savjeta. Od najosnovnijih da recimo predugo sjedite, pa kako poboljšati izdržljivost na treningu, pa sve do, ne znam, stotinjak različitih načina kako poboljšati vaš san, jer vjerujem da neispavanost nije samo moj problem. Naravno, sad neće ništa za vas napraviti ako ne poslušate te sve savjete. Očito da svoj ritam nisam još prilagodio, iako bi stvarno trebao. A treba li opće napominjati da mjeri i zasićenost kisika u krvi, san, koliko vam treba za oporovak od određenog treninga i to, a može čak mjeriti i mliječnu kiselinu? Kao da to što može doslovno više od 100 iz sportova pratit nije bilo malo, a od koji su me neki rečeno fascinirali, dodali su još i golf. Dok ga nisam isprobao, za mene su sport i golf bili GTI, ali onda sam i njega isprobao i shvatio da još uvijek imam šanse postati profesionalni sportaš. Srećom, uz analizu mojih ispucavanja loptica koje mi je sad pokazao, odustao sam prije nego sam se ozlijedio. A vjeroval ne, sad mi je čak prepoznao da sam krivo palicu držao u ruci. I onda mi je grafički tu pokazao kao kako bi ja trebao ukrstiti prste dok držim palicu, i da to što ja radim je sve krivo. Dobro da nisam isprobao ronjenje, jer s ovim satom možete ići i do 30 metara dubine. Živo me zanima šta kad dođem do 28 metara pa kao ono, ili kaže imate još 2 metara pa morate gore ili mi kaže, e pa ajde poznajući tebe i ovo sve što tu čitam, sad si fasovo. U nedostatku lijepih kadrova dok ronime evo možete gledati moj prekrasan skok u more. A ovako to kaže Huawei. sat može bilježiti podatke ronjenja kao što su trajanje ronjenja i krivulja dubine, čineći vaš napredak opipljivim i vidljivim. Način treninga za apneju bilježi broj otkuca srca, trajanje zadržavanje daha i vrijeme početka kontrakcije diafragme, Kako bi se povećali koliko dugo možete zadržati dah, tako da ćete biti bolje pripremljeni za napredne podvodne izazove. Zanimljivo. Na ovom mom to nisam pronašao, ali žen, o, bijela verzija ima i opciju praćenja menstrualnih ciklusa i ovulacijskih dana. Manje je logično i namijenjen manjem zapešću, a u startu ga možete koristiti s keramičkom narukicom, ali i bijelom kožnom. Obje je vrhunski, ali ova keramička je stvarno top topova. Veći sat, ovaj kojega ja imam na ruci, je 46 mm, a ovaj manji bijeli je 42 mm. Logično, veći sat ima i veću bateriju, one manji manju. Tako da bi ovaj trebao izrad do nekih 15 dana upotrebe, a one manji do nekih 8 po mom skromnom iskustvu, ako rasimo je sad to već godinama, meni izraži bez problema 12, 13, pa neretko čak i 14 dana. Tako da ga otprilike svaki dva tjedna punim, ono u nedjelju kad mi javi da je prazan. Oni nešto zahtjevni korisnici koji koriste recimo ovaj son način rada, stalno treniraju GPS, voze se, ne znam, biciklom sat vremena dnevno, trče sat, dva, nije bitno rade, čudo toga. Po mom iskustvu njima bi sat izražao barem 5 dana. Tako da zbilja se ne morate sekirati, ja znam osobno samo jednog čovjeka koga je uspio potrošiti za tri dana i to je išlo na neko, ne znam, plan teško tri dana. Dobra stvar je što kad mi sad pokaže da je na 10% baterije, stavim ga na punjač, otuširam se, imam baterije za sigurno još dan, dva, možda čak i tri, četiri. Smanjeno je vrijeme punjenja, tako da mu sad treba nekih sat i po da se napuni do vrha, prije je trebalo otprilike dva sata. A sad imate i brze odgovore za određene aplikacije, recimo Whatsapp. Nema one minijaturne tipkovnice na satu s kojom možete pogriješiti dok tipkate, mada meni to baš i nije neki problem. Naravno da možete i pričati putom sata i slušati glazbu jer ima i zvučnike i mikrofone, a možete i pohraniti glazbu na sat pa se spojiti sa slušalicama i bez smartfona otići na trčanje ili do teretane, jer ima i GPS i sve te neke razne sezore. A kad sam već kod trčanja, preposljam da znate da ima raznih treninga koji vam pomažu da postanete bolji trkač ili da kvalitetnije trčite, nisam školovala. Ranije sam napominjao da je moguće povezati ih u ovih Health sa stravom, a taj Health je ujedno i aplikacija koja će vam biti potrebna za spajanje ovog sata s vašim smartfonom. Radi i na iOS i na Android uređajima. Stiglo je dosta nadogradnje te aplikacije, mada je funkcija generalno ostala ista. Tu ćete naći sve podatke koje je vaš sat zabilježio, ali i pronaći dodatna lica za sat od kojih ćete neke trebati i kupiti naknadno. Neka predinstalirana čak imaju dnevni i noćni način rada, tako da preko dana izgledaju svjetlo, a preko noći tamno, kao dark tema na smartfonu. Ta lica s tom promjenom su čak i predinstalirana, a ako želite kupiti neka dodatna, nisu strašne cijene, tako da vjerujem da će svako pronaći nešto za svoj gušt. A gušt je bome bio i družiti sa svojim satom proteklih dana jer je prekrasan koma tehnologije. A ovisno gdje ga kupite i u kojoj akciji nađete, na poklon se mogli dobiti i FreeBuds Pro slušalice uz ovaj sat, to vam je nekih 180 eura, i Adidas Runtastic Premium, još kao dodatno, što je, ne znam, nekih još 60 eura za godinu dana preplate. Tako da, nije loše. Cijena 360 eura za ovakav, samo sa kožem narukvicom, 490 za ovaj s titanskom. Taj. Bijeli, ako hoćete bez keramičke narukvice, onda je 440, dobijete kožu. A ako želite s keramičkom, onda je 570. A ako vam je to slučajno puno, moj topli savjet je da pogledate Huawei ovaj GT3, ovaj obični, jer je dosta povoljniji, nije puno lošiji od ovoga, ali naravno nosi neke svoje kompromise detaljne recenzije kako uvijek na našem portalu u mom link je dolje u opisu ovoga videa i eto, toliko od mene danas i vidimo se put.